tradicionalno, čak 18. godinu za redom, zadnji vikend u lipnju imamo Latino večer. Latino večer je u stvari plesna večer, počela prvo kao produkcijska večer na kojoj smo željeli pokazati prvenstveno roditeljima, bakama, djedovima i najbližima što u biti dječica rade i uče u našem plesnom klubu, a na kraju se ovo razvilo u jednu prekrasnu plesnu večer, dakle jednu prekrasnu manifestaciju, jer kao prvo ta dječica od nekad, od prije 18 godina sad su veliki profesionalni plesači, a naravno stalno dolaze nam novi plesači, klinci i klinceze koji ovom prilikom također pokažu svoja plesna umijeća, tako da večeras će svi imati prilike uživati u onim najmanjima, dakle i u njihovim prvim plesnim koracima i dakle u onim velikima koji danas to već rade na profesionalnoj razini.